pokažemo djedu. He's good. He's doing good. He is. Wow. Djedo. Da sad ti nešto vidiš. Ti vidiš djedo kako ja hodam. Da vidiš djedo. Vidiš djedo. O, pokaži djedu svom. Pokaži svome djedu. Vidi djedo. Vidi djedo. Kakve su to cipale. Nemoj mi gore noge ne mogu mi gore noge.